Dok u Ukrajini bijesni rat, posljedice osjeća cijela Europa, pa tako i Hrvatska. Posebna priča stvara se na moru gdje velik broj Ukrajinaca plovi upravo na Dubrovačkoj atlantskoj plovidbi. Naime, žalosti činjenice da su njihovi domovi razrušeni, a kada njihov ugovor završi, nemaju se gdje vratiti. Razgovarali smo s voditeljicom odnosa s investitorima i javnošću atlantske plovidbe, Sanjom Puticom, koja potvrđuje kako su svakodnevno u kontaktu s ukrajinskim pomorcima. Atlantska plovidba u ovom trenutku ima oko 80 ukrajinskih pomoraca. Naravno, mi suosjećamo s njima i cijelom situacijom koju su se našli oni i njihove obitelji. Nastojimo im izaći u susretu toliko što svakome od njih nastojimo produžiti njihov ugovor i boravak na brodu, da ih ne bi naravno izlagali bilo kakvim drugim opasnostima. Onima koji su zatražili iskrcaj u bilo koju drugu zemlju smo to omogućili. Njihov povratak u Ukrajinu u ovom trenutku nije moguć. I za sad kao kompanija nemamo ni jedan njihov zahtjev za azil u Republici Hrvatskoj. Do većih oscilacija ukrcaja i iskrcaja Ukrajinaca s naših brodova za sada, kako navodi Putica, nije došlo. Situacija je pod kontrolom. Pa evo, mi za sad nemamo tih problema. U našem ukupnom broju od oko 300 pomoraca na našim brodovima, za nas je ta brojka još uvijek prihvatljiva i uspijevamo izaći na kraj sa svim tim anomalijama koje se događaju u svijetu. A što se tiče daljnjih postupaka, naravno, nama je došao i naputak Ministarstva mora, prometa i infrastrukture, u kojem se kaže da svi oni koji zatraže boravak u Republici Hrvatskoj da će imati ista prava kao i naši pomorci, tako da ćemo naravno i mi kao kompanija postupati sukladno tome. Nitko još nije zatražio azil u našoj zemlji, no situacija je izuzetno nepredvidiva i mijenja se iz dana u dan, pa takva opcija u budućnosti nije isključena. Pa očekujemo, obzirom na situaciju i da se evo rat nažalost produžuje iz dana u dan, očekujemo da će se i to u jednom trenutku dogoditi, a onda ćemo naravno i mi postupiti kao svi ostali, dati sva prava kao i našim pomorcima. Po tom pitanju, kako navodi, ne bi trebalo biti ni pravnih, ali ni smještajnih problema. Evo, po svemu što pratimo vidimo da se Republika Hrvatska kao država dosta dobro pobrinula za sva njihova prava i sve ono što im se može ovdje omogućiti u ovom trenutku, tako da vjerujem da neće biti problema. Ipak, prema trenutnim informacijama, Ukrajinci najčešće traže azil u Poljskoj zbog njihovih obitelji koje su silom prilika tamo izbjegle. Putica dodaje kako se cijela situacija za sada ne odražava na uhodano dugogodišnje poslovanje atlantske plovidbe. Neki brodovi koji su išli prema Rusiji, sve je dobro prošlo. Vjerujemo da će se dogoditi inače u svijetu jedno preslagivanje tereta i da će se promijeniti vjerojatno te pomorske rute, ali naravno da ćemo se tome prilagoditi. A problema ne bi trebali imati ni Ukrajinci koji unatoč ovoj teškoj situaciji još uvijek plove. Njihovi dakle ugovori se produžuju sukladno zakonima našima, a što se tiče inače većina tih Ukrajinaca na našim brodovima nije iz ovih mjesta koje su i gradova koje su baš izravno pogođene ratnim zbivanjima, pa evo, tako da vjerojatno neki planiraju ipak i povratak. S pomorcima se iz ratom pogođene zemlje svakodnevno komunicira kako bi im se situacija olakšala u najvećoj mogućoj mjeri. Naravno, naša kadrovska služba je svakodnevno u kontaktu s našim brodovima, pa tako i sa ukrajinskom posadom i posebno sa našim zapovjednicima koji s njima razgovaraju. Nastojimo im pomoći na sve moguće načine, naravno i biti i dalje, rekla bih, kao kompanija dobri domaćini. Evo, nadamo se da će ta situacija čim prije završiti i da ćemo ipak svjedočiti nekom njihovom povratku kućama. Jedino što preostaje jest nadati se da će ratna razaranja uskoro završiti i da će ukrajinski pomorci, ali i njihove obitelji, napokon živjeti u miru koji im pripada.